Dobar dan, otvaram konferenciju za medije Stožera civilne zaštite. Kolega Beroš će nas upoznat s najnovijim podacima. Izvolite, ministre. Hvala. Želim vam dobar dan. Evo, u proteklom 24-satnom razdoblju u Republici Hrvatskoj imamo novih dijagnosticiranih 14 bolesnika, što daje ukupan broj od 2030 bolesnika u ovom trenutku. Prosječna životna dob je 51,26 godina, s tim da imamo ženskih osoba 53,7%, a muških 46,3%. Ukupno testiranih uzoraka imamo 31.622, u zadnja 24 sata 709, što daje postotak pozitivnih nalaza u odnosu na broj izrađenih od 6,42%. Nažalost, od jučer je preminuo jedan bolesnik. Stanja, što daje ukupan broj preminulih u Republici Hrvatskoj od 55. Na respiratoru imamo 23 bolesnika, što je 2 više u odnosu na jučer, hospitaliziranih 314, što je 2 manje u odnosu na jučer, oporavljenih, odnosno otpuštenih iz zdravstvenih ustanova 508, što je 10 više nego jučer, kod kuće oporavljenih 590. To je čak 59 više nego jučer. Znači, ukupan broj oporavljenih je u ovom trenutku 1103, odnosno 69 više u odnosu na jučer. Evo, za sada toliko. Hvala. Dobar dan. Evo, htjela bih nešto reći ispred klinike za infektivne bolesti. I tu se vidi da smo u dobroj situaciji, znači za razliku od prije mjesec dana kad je klinika praktično bila kompletno puna bolesnicima s COVID-om, danas imamo 31 i 74 mjesta slobodna za COVID bolesnike. Ulazimo u prvu fazu popuštanja mjera, što je dobro, rekli smo više puta, i zahvaljujući i epidemiološkoj situaciji koju imamo. To će dakle omogućiti i ljudima i privredi da malo udahnu, da se pokrenu, ali ono što želimo reći je da smo zajedno postigli ove brojke i u zaraznoj, i u državi, i svugdje. Dakle, ono što je moguće, što je dozvoljeno, ne mora značiti da moramo koristiti punim kapacitetima. Nemojte da moramo ponovo imati nove bolesnike u zaraznoj. Idemo zajedno ovu fazu prvu, a onda da možemo prijeći u drugu i u treću, odraditi dobro, promišljeno, disciplinirano, kao što smo to zajedno odradili i ova dva zadnja mjeseca. Zaočekivati je da će možda ljeto biti malo, ako se budemo disciplinirano ponašali, lakše, sa manjim brojem bolesnika. Međutim, i dalje, i kako mjere dalje budu popuštali, moramo biti svjesni da ove kapljične bolesti mogu biti i sezonske bolesti i da moramo biti cijelo vrijeme na neki način ne u grču, ali oprezni, jer i jesen sa više svojih aktivnosti i može donijeti, a i pojavom druge kapljične bolesti koja nam uvijek prati jesen, to je gripa, možemo ponovo imati povećan broj bolesnika. Dakle, ove neke mjere koje smo usvojili, trebamo shvatiti da ćemo ih morati puno dulje prakticirati, da je to važno za sve nas, za nas, za svakog od nas ponaosob, a na taj način štitimo svakog onog do sebe, svoju obitelj, svoje prijatelje, sve ljude oko nas. Dakle, mi volimo reći da smo mi, evo, povremeno kažemo da smo mi mala zemlja za veliki odmor. Pa i to će pomoći ako budemo disciplinirani. Međutim, ono što želim reći je da smo mi puno puta u povijesti bili mali narod za velika djela. Ajmo to još jednom pokazati. Hvala lijepa. Evo, izvolite, možete postavljati pitanja.
Dobar dan svima, Boris Mišević, RTL Hrvatska. Prvo pitanje je vezano za dom u Splitu. Pitanje je kako to da nitko, da institucije nisu utvrdile nikakvu liniju odgovornosti s obzirom da je 10 ljudi umrlo? To je prvo pitanje. A hoću postaviti oba dva pitanja od jedan put, ili? Drugo pitanje je sadržajno različito. Drugo pitanje je vezano za nerad nedjeljom, s obzirom da već neki trgovački centri razmatraju neke pravne korake u tom smislu, vezano za prijašnje odluke Ustavnog suda, da li vas to brine? I drugo pitanje, da li vas brine u, isto vezano za nerad nedjeljom u epidemiološkom smislu, da li će možda doći do povećanog ulaska ljudi subotom, pa da će to stvoriti neki potencijalni problem? Hvala na pitanju. Dakle, ovako, žao nam je svakog pojedinca kojeg smo izgubili i saučešće svima onima koji su izgubili svoje najmilije. Međutim, očigledno je bolest takve prirode da pogađa tu dobnu skupinu i kao što svjedočite, iznimno velik postotak umrlih ljudi u Europi upravo se odnosi na one ljude koji su bili u domovima za starije. Dakle, Hrvatska nema takvu specifičnost koja je bitno drugačija od stanja u Europi. Ono što sam vam jučer rekao i mogu ponoviti da u kontekstu zdravstvenog sektora zdravstvena inspekcija nije našla nekakvog pogrešaka u postupanju. Međutim, postoje i druge institucije ove države koje ukoliko ustanove određene detalje mogu istraživati dalje stvari. Sa zdravstvenog aspekta, ukoliko postoji nekakva sumnja, može se uz zdravstvenu inspekciju zatražiti i stručno postupanje i komora i drugih institucija. Toliko sa aspekta Ministarstva zdravstva. Međutim, i sami znate da nalaz inspekcije u Ministarstvu demografije još nije gotov, prema tome treba pričekati i njihov da bi onda zaključivali što je kako će biti. Hvala vam. Što se tiče drugog pitanja, na to pitanje ste dobili i javnost objašnjenje i obrazloženje epidemiološke struke jučer. Dakle, mi ne živimo u normalnim vremenima i ovaj stožer je ovlašten da donosi odluke kako bi se provele preporuke epidemiološke struke vezane za poduzimanje onih mjera koje su preporučene kako bi se smanjila brzina širenja virusa. Među inim mjerama u to spada i radno vrijeme trgovina i mi smo već takve mjere donosili i ranije. Sad na preporuku epidemiološke struke su donesene nove mjere. Produženo je radno vrijeme za trgovine sukladno onom vremenu radnom koje su imale i prije epidemije koronavirusom. Dakle, tu se otvara mogućnost i ljudima koji rade da nakon posla mogu se opskrbiti. Ne znam, mislim da rade te trgovine i do 8-9 na večer kako koja. Tako da ne mislim da će to stvoriti nekakve gužve i sve što radimo, kao što smo više puta kazali, radimo na temelju preporuka struke, a sve u skladu sa onim ovlaštenjima koje je stožer dobio izmjenama zakona. Za ministra Beroša, isto vezano za dom u Splitu, dakle, zdravstvena inspekcija je jedno, ministarstvo drugo. Zašto nema jedinstvenog tog izvješća? Očekivali smo to i to je više manje proizlazilo iz onog što ste govorili ranije, a čini mi se da i župan to očekuje. Naravno da će biti, ali moramo kada pričekati da prvo sve inspekcije završe svoj posao. Moja je završila i jasno sam i transparentno rekao njen nalaz. Čekamo sad da završi inspekcija Ministarstva demografije pa ćemo ih komparirati. Dakle, to ne ovisi o meni. Dobro, prema informacijama iz ministarstva isto tako ni u tom segmentu nije bilo nikakve krivnje. Dakle, niti to morate sredne, njih pitati, da. Niti s druge strane. Kako je to uopće moguće, ono, da niko neće odgovarati za ovo? Moguće na taj način na koji sam već rekao. Dakle, bolest je takva da pogađa najstarije i nema države u Europi koja je obranila svoje staračke domove.
Ukoliko, rekao sam i druge institucije, rade svoj posao, ukoliko bude bilo kakvih sumnji u nekakve disfunkcionalnosti, isto će se istražiti. Ali jučer sam vrlo jasno i decidirano rekao da zdravstvena inspekcija, koja je samostalna inspekcija i koju ne može nitko niti nadzirati, niti upravljati njihovim izvješćima, je našla da u pogledu rada Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Splitsko-dalmatinske županije i liječnice koja je djelatnik Dom zdravlja u Splitu nije uočeno propusta. Hvala vam. Dobro, dakle nema propusta, odnosno svi su slušali sve preporuke, dakle jedni i drugi, jer onda stvar u samim preporukama, jer stvar u sustavu. Ja ne znam u čemu je stvar, vjerojatno je stvar u virusu. Samo u virusu? Da. Ruža Išuk, HTV. Dakle, od sutra slijedi popuštanje mjera. Čuli smo danas predsjednika Hrvatske obrtničke komore koji zaziva i moli da ostanu i ove poticajne mjere. Dakle, hoće li ostati i što je s frizerima? Oni kažu da nisu dobili jasne upute što sve moraju napraviti. Dakle, mogu li koristiti obične čiste ručnike pa ih prati na 90 stupnjeva kako to inače rade ili moraju nabavljati jednokratne papirnate ručnike, odnosno trebaju li nabavljati i jednokratne mantile? Dobar dan vam želim. Hvala lijepo na pitanju. Evo, dakle, mi radimo na preporukama za uslužne djelatnosti gdje dolazi do bliskog kontakta. Dakle, to će biti i za frizere, pedikere, kozmetičare i sve ostale koji prilikom pružanja usluga dolaze u bliski kontakt i gdje je rizik prijenosa ove bolesti visok. Sve detalje vam još ne mogu reći jer su detalji predmet razgovora između epidemiologa i predstavnika njihovih udruga, dakle udruga ljudi koji se bave tim djelatnostima, ali u svakom slučaju, obzirom da tu dolazi do bliskog kontakta, neke od mjera će biti pojačane, sasvim sigurno je da će morati nositi masku i sasvim je sigurno da će ogrtač koji se koristi prilikom šišanja i brijanja trebati biti za jednokratnu upotrebu, a ne za višekratnu, kao što je to bilo do sada. A sve što se koristi, sav alat koji se koristi prilikom šišanja i brijanja, treba nakon svake mušterije dezinficirati. Dakle, to su stvari koje će biti pojačane, a ovim nekim detaljima, koridorima kretanja i koliki broj ljudi će biti dopušten, te detalje ćemo usuglasiti sa predstavnicima struke, njihove, dakle tih obrtnika, pa ćemo ih objaviti. Dakle, oni ne kreću sad u ponedjeljak, oni kreću u drugoj fazi, tako da još uvijek imamo vremena to usuglasiti i objaviti i svi se stignu prilagoditi tome. Poticajne mjere ostaju li ili ne? Pa to zacijelo nije pitanje za Nacionalni stožer civilne zaštite. Ono što ja mogu ponoviti, mi zapravo sutra otvaramo novu fazu naše borbe s koronavirusom, fazu kojom počinje naša na neki način izlazna strategija. S jedne strane, bit će puno više aktivnosti i kretanja po našim gradovima, ulicama, trgovinama. S druge, može se povećati rizik širenja virusa među stanovništvom. I zato, s jedne strane, ovaj stožer promišlja kako što više aktivnosti pokrenuti, kako najvećem broju naših građana omogućiti na neki način normalizaciju i u radnom procesu i u životu svakodnevnom, a s druge strane moramo voditi računa svakodnevno o tome da nam se ne pogorša epidemiološka situacija. I to je borba koju možemo dobiti samo zajedno, uzajamnim razumijevanjem, uzajamnim slušanjem. Dakle, ponavljam, nije normalna situacija, niti se sutra mi vraćamo na način života kakav je bio prije epidemije. Zato će nam trebati puno dijaloga, puno razumijevanja i puno informiranja građana. Jer zapravo ključni dio naše strategije je informiranje građana i čini mi se da smo u tome, zahvaljujući vama, prije svega zahvaljujući građanima, uspjeli da podignemo svijest o tome kolika je opasnost ukoliko se ovaj virus širi brzinom kojom se širi i kako ga možemo usporiti
i kako možemo i na jedini način se vratiti koliko toliko normalnom životu. Zato u ovoj fazi u kojoj možda ima čak i više nepoznanica nego u ovoj prethodnoj, moramo učiniti sve i biti cijelo vrijeme u komunikaciji kako ne bi morali opet posezati za nekim mjerama koje zapravo nitko ne želi. Dobar dan, Maja Medaković, Nova TV. Za gospodina Capaka imam dva pitanja. Vezano uz dezinfekciju u trgovinama koja bi se trebala obaviti u onom satu vremena pauze, trgovce zanima nekakav konkretan savjet. Što ona točno podrazumijeva, kako bi ona trebala izgledati, što se točno dezinficira? I moje drugo pitanje vezano uz mjere na kojima ste rekli da ćete raditi preko vikenda, a tiču se vjerskih okupljanja. Jeste li nešto u tom smjeru zaključili? Jeste li kontaktirali vjerske zajednice? Što je sa socijalnom distancom tu, pričestima, rukom mira? Nešto u tom smjeru da nam kažete. Hvala. Hvala na pitanju. Što se tiče ovih uputa za vjerske obrede, o tome sam govorio jučer, one još nisu završene, nisu završene niti konsultacije sa predstavnicima, sa biskupskom konferencijom i sa predstavnicima drugih konfesija. Što se tiče dezinfekcije, dakle, ta svrha te pauze između 14 i 15 sati u trgovinama je da se ne susreću i ne križaju djelatnici međusobno, da u to vrijeme dućan bude prazan, da bi se moglo baviti čišćenje i dezinfekcija. Upute o čišćenju i o dezinfekciji prostora su na web stranici Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, pa ja ne bih govorio detalje o tome, a svako onaj ko misli da nisu dovoljno detaljne te upute, može se obratiti na naš infotelefon ili može nazvati epidemiološku struku na brojeve koje su objavljeni na našim web stranicama i stalno komuniciramo o tim brojevima, pa će dobiti vrlo detaljne upute. Naravno, postoje uvijek neke specifičnosti od dućana do dućana, pa te specifičnosti mi uvijek možemo obraditi i dogovoriti se sa vlasnicima i poslodavcima na koji će način obaviti tu dezinfekciju. Dan, Nikol Zagorac, 24 sata. Evo, ja bih se isto nadovezala na situaciju u Splitskom domu, pa ako može za ministra Beroša. Svi znamo da je nemoguće spriječiti ulazak virusa u dom, ali one početne informacije su bile dosta oprečne. Prvo je bilo da liječnica nije zvala epidemiološku službu, pa da je, pa da se nije na vrijeme reagiralo. Ravnatelj je sam rekao da su korisnici imali 10 dana temperaturu, ali da je situacija kasnije eskalirala. Znači, nije se reagiralo na vrijeme. Mene zanima hoće li javnost dobiti kronološki što se točno tamo dogodilo i kako se tijek događanja zbivao. Pa ukoliko javnost to zanima, nema prepreke da to ne dobije točno kronološki. Međutim, ipak me zanima, s obzirom da javnost nije dobila to kronološki, otkud proizilazi taj zaključak koji ste sad sami izrekli da se nije na vrijeme postupalo. To mi dakle nije jasno otkud je utemeljenje takvog zaključka. S obzirom da stručne službe, dakle zdravstvena inspekcija koja se odnosi na postupanje liječnice u domu za starije osobe u Splitu, nije našlo takvog postupanja. Naime, treba znati specifičnosti ta dva sustava. Oni naravno da moraju surađivati da bi pružili adekvatnu uslugu našim građanima. Međutim, to su dva sustava koji su potpuno izolirana. Oni su definirani posebnim zakonskim propisima koji propisuju i sadržaj i organizacijski način. Ono što je potrebno znati da je liječnica djelatnica doma zdravlja u Splitu i da ona kao takva nije zaposlenik doma za starije osobe, nego je na principu kućnih posjeta svakodnevno bila u domu zdravlja. Ja sam ovih dana u nekoliko navrata razgovarao sa ravnateljem doma zdravlja u Splitu, koji mi je rekao da je ta gospođa liječnica uložila enorman napor da bi zbrinjavala sve te bolesnike koji su inače, s obzirom na svoju prirodu, najveći dio nepokretni, teško bolesni, dementni i vrlo često imaju određene temperature. Ono što je potrebno znati, trenutak kada je Europski centar za kontrolu bolesti promijenio definiciju ove bolesti. To je dakle trenutak koji je trigger za sve liječnike da posumnjaju na COVID infekciju. A točan datum zna kolega Capak i
znanje javno. Prema tome, pitanje je da li ta liječnica prije tog datuma i dakle promjene definicije bolesti i uopće mogla posumnjati s obzirom da se tamo nalaze kronični bolesnici koji imaju urinarne infekcije itd. itd. U svakom slučaju ovo nije mjesto da ulazimo u detalje. Ukoliko javnost to želi, može dobiti kronologiju zbivanja, ali vas molim da nitko bez upravo tih podataka ne donosi prerano zaključke. Hvala vam lijepo. Evo i drugo pitanje za gospodina Capaka. Ako nam možete reći za ovih današnjih 14 novo oboljelih po županijama, odakle su? I ako imate podatke možda za broj zaražene djece i mladih trenutno u Hrvatskoj, znači od 0 do 19 godina, znači po njihovim dobnim strukturama i po županijama? Za prvo pitanje se moram ispričati jer nisam ponio spisak novo oboljelih, ali znam da je ima u više županija, najviše je iz Splitsko-dalmatinske županije, njih 5, od čega je jedna osoba iz doma, dvoje su kontakti prethodno oboljelog, za jednu osobu još ne znamo na koji se način zarazila, a jedna osoba je već bila prije pozitivna, pa je sad ovo bila ponovna kontrola i došla na taj spisak. Dakle, da imam sad spisak, mogu bi vam vrlo precizno reći iz kojih je županija, ali sad u ovom trenutku to nemam, a mogu vam to precizno reći sutra. A što se tiče oboljelih po dobi, dakle, mi svaki dan radimo tu analizu i svaki dan imamo taj podatak. Mogu vam reći za djecu od 0 do 9 godina i 10 do 19. Ukupni zbroj je 46 oboljelih do 10 godina i 65 oboljelih od 10 do 20 godina. Po županijama je to grad Zagreb 8 do 10 godina, 18 od 10 do 19. U Bjelovarsko-Bilogorskoj nema. Brodsko-Posavska dvoje oboljelih od 10 do 19 godina, a od 0 do 10 nema. Županija Dubrovačko-Neretvanska, jedan oboljeli od 0 do 9 godina, četvero 10 do 19. Istarska županija, jedan u prvoj dobnoj skupini, jedan u drugoj. Županija Karlovačka, 3 u prvoj dobnoj skupini, u drugoj nijedan. Županija Koprivničko-Križevačka, 0-0. Županija Krapinsko-Zagorska 5 u prvoj dobnoj skupini, 5 u drugoj. Ličko-Senjska 3 u drugoj dobnoj skupini, Međimurska 0-0. Osječko-Baranjska županija 3 u prvoj dobnoj skupini, 4 u drugoj. Požeško-Slavonska 0-0. Primorsko-Goranska 1 u prvoj dobnoj skupini, 4 u drugoj. Sisačko-Moslovačka 0 u prvoj, 1 u drugoj. Splitsko-Dalmatinska 5 u prvoj, 11 u drugoj dobnoj skupini. Šibensko-Kninska 4 u prvoj, 1 u drugoj. Varaždinska 2 u prvoj, 2 u drugoj. Virovitičko-Podravska 0 u prvoj, 1 u drugoj. Vukovarsko-Srijemska 2 u prvoj dobnoj skupini, 0 u drugoj. Županija Zadarska 5 u prvoj dobnoj skupini, 3 u drugoj. I Županija Zagrebačka 6 u prvoj i 5 u drugoj. Ukupno dakle 46 djece 0 do 9 godina i ukupno 65 od 10 do 19 godina. Hvala vam lijepa i vidimo se sutra.